Je li bolje biti pametan i ružan ili lijep i glup? Pametan i ružan. Vicevi o plavušama. Nisam za to, ne volim to. Tuzla ili Sarajevo? Sarajevo. Dino Merlin ili Željko Joksimović? Ne mogu odgovoriti na to pitanje. Mislite li da ste lijepi? Da. Seks na javnom mjestu? Nikad. Striptiz ili sadomazo? Kombinacija. Jeste li ikada imali neke bizarne ponude? Da. Vaš životni moto? Životni moto, ima ih više. Neostvarena želja? Nemam neostvarene želje. Najveći strah? Od Boga. Prvo što primijetite na muškarcu je? Sve. Mlađi ili stariji muškarci? Mlađi. Vjerujete li u ljubav na prvi pogled? Da. Biste li se odrekli karijere zbog ljubavi? Nikad. Prijateljstva nakon ljubavne veze? Da. O Saši Popoviću u tri riječi. Profesionalac, čovjek šta, koji zna što želi. O Aci Lukasu u tri riječi. Ja, tri riječi, može jednom riječi. Čovjek koji zna da radi svoj posao.